Jes? Da. Vjerovatno je ovo 104. Jeste. Jeste? Da. Da. A gdje je komandno mjesto? Reći mi. Dobro, da li možete da dobijete moju ženu? Evo sam pokažem. Aha. Još će ovaj, ajde. Hajde. A koja je to rasa? Seonska. Ja? Da? Da? Jeste? Koga? Bato, ko je Bato? Samo moment. Alo? Alo? Ko je? Ali ja ih ne čujem ništa. Halo? Halo? Pa isključ. A je li orao to? Je li to orao? Halo, orao, za koga je važna vijest? Halo? Za koga je važna vijest? Halo? Kod mene se niko ne javlja. Sve je to orao. Hvala lijepo orao. Doviđenja. Prijatno.